Sagu posla, također evo i u Osijeku, a moram reći da smo prethodno imali to iskustvo u Vukovaru i Sisku. Napravit ćemo jedan okrugli stol, jednu vrlo interesantnu temu, s obzirom da je goruća ne samo u Hrvatskoj, nego zapravo i u Europi, a to je vezana tema uz problem zapošljavanja mladih. Mladih doista nezaposlenih ima veliki broj, a kako zapravo pronaći prvo zaposlenje uvijek im se čini nekako najveći problem. I doista to je i tema našeg okruglog stola, kako pronaći posao ako je uvjet prethodno radno iskustvo. Neću dužiti o projektu koji ovaj okrugli stol se zapravo provodi u sklopu projekta Operativne grupa za zapošljavanje mladih. Rekla sam da se provodi u Osječko-baranjskoj, Vukovarsko-srijemskoj i Sisačko-moslavačkoj županiji u suradnji dakle sa podružnicama HZZ-a u